Neutralnih, sivih i nježno-zelenih tonova u kupaonici nam je dosta. Vrijeme je da u nju unesemo živahnost. Za početak treba nam novi ogrtač. Ovaj živahni cvjetni primjerak pravi je ljetni izbor koji će vas bojama veseliti i zimi. Uz njega smo kombinirali i bijele ručnike koji imaju iste cvjetne detalje. Cvjetni detalji daju živost, a bijeli ručnici lepršavost prostoru. Za uživanje u wellness oazi dobro će doći i mirisne svijeće. Stavite ih u čaše s morskim detaljima i ljetni ugođaj bit će stvoren u kupaonici. Kupaonsku galanteriju odabrali smo u tirkiznoj boji kako bismo pojačali ljetni doživljaj u prostoru. Međutim, ovo nije jedina alternativa ljetnog uređenja kupaonice. Promjenom samo nekoliko detalja, kupaonica može poprimiti sasvim drugačiji ugođaj. U nju možete unijeti i nježno ružičastu boju, najprije kroz kupaonsku galanteriju, a nakon toga i uz dodatne ružičaste ručnike. I za kraj smo ostavili jednu kupaonicu koja sama po sebi djeluje ljetno zbog izbora keramičkih pločica. Boja i 3D oblik koji podsjeća na pješčane valove izvrsna su podloga za daljnje unošenje ljetnih detalja u interijer. U ovom slučaju odlučili smo se za tamnu galanteriju od mramora koja unosi eleganciju u prostor, istovremeno ne umanjujući ljetni ugođaj. U istom smo tonu birali i ručnike, a kao ljetni detalj izabrali smo sliku i dekoraciju u obliku masline. Točka na i u ovoj kupaonici svakako su dva tirkizna tepiha koja djeluju čipkasto. Dvije ideje za ljetnu kupaonicu su tu. Koja vam se više sviđa? Lesnina, kreirajmo dom zajedno.